kornjače, žabice, sovice, šišmiši. Stanovnici Nacionalnog parka Krka, ali i simpatični nazivi dječjih vrtićkih skupina u dječjem vrtiću Skradin. A kako svoje vrtičke dane provode djeca u Skradinu, reći će nam ravnateljica dječjeg vrtića Skradin, gospođa Dijana Duspre-Topčić. Gospođa Duspre-Topčić, lijep pozdrav i hvala vam što ste nas ugostili u vašem lijepom izdanju. Dobar dan, lijepi pozdrav i dobrodošli u dječji vrtić Skradin. Evo, za početak, koliki je dječji vrtić Skradin? Kakav je vaš kapacitet, koliko je vrtičkih skupina? Dječji vrtić Skradin ima kapacitet za 76 djece u 4 odgojne skupine. Jedna skupina je jaslička i 3 skupine su mješovite. Sa zadovoljstvom mogu reći da su nam kapaciteti skoro pa popunjeni i da nemamo liste čekanja. Vrtić je praktički nov, nedavno izgrađen. Vrtić znači je da su novi, uvjeti otvoren, dobri. Je, tako je, imate pravo. Vrtić je novi, otvoren je u svibnju 2021. I evo, proslavili smo naš drugi rođendan. Sve je, kao što vidite, novo i izgrađeno je namjenski po državnom pedagoškom standardu, te na radost i zadovoljstvo naše djece kao krajnjih korisnika, ali i njihovih roditelja i nas zaposlenika, radimo u suvremenim standardima i sa najsuvremenijom opremom. I sada riješimo ono pitanje iz moje najave, kako provode dane vrtićarci ovdje u Skradinu, koje programe provodite? Naše radno vrijeme je od 6.30 ujutro do 16.30 popodne. Imamo 10-satni program što je sukladno potrebama roditelja sa područja grada Skradina. Od posebnih programa provodimo obvezni program preškole, kako za djecu koja su upisana u naš vrtić i redovito pohađaju, tako i za djecu koja nisu obuhvaćena ranim i preškolskim odgojem. Također imamo verifikaciju Ministarstva znanosti i obrazovanja za provođenje programa ranog učenja engleskog jezika. Trenutno smo u postupku verificiranja sportskog programa, a u nekim našim doglednim planovima imamo viziju da bi krenuli sa eko programom, vjerskim programom i još nekim, ali o tome možda nekim drugim susretom. Područje doista raznoliko, a ima li neupisane djece? Trenutno nema. Upisi za narednu pedagošku godinu su u tijeku. Kako stvari sada stoje, mislim da ćemo biti na istom broju, tako da liste čekanja neće biti. Koliko djece iz Skradina, koliko iz okolice? Pa, grad Skradin kao samo urbano područje ima puno manje djece nego okolina. Nekako nam je tako dokumentacijom dostupni podaci. Uglavnom su to djeca koja žive u selima, koja gravitiraju samom gradu Skradinu, jer u gradskoj jezgri imamo osjećaj da nekako živi uglavnom starije stanovništvo, a obitelji su nekako na ovom rubnom području grada, jel, gdje mogu ugodno provoditi vrijeme sa svojom djecom. Ja vam želim puno kvalitetnih programa, puno zadovoljne djece, naravno njihovih roditelja i hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vama na posjeti i vidimo se nekom drugom prilikom. Vrlo rado, toliko poštovani gledatelji u ovoj epizodi Đira Skradin. Na poveznici www.djirtelevizija.com možete pogledati ovu, naravno i sve ostale epizode Đira Skradin. Lijep pozdrav iz dječjeg vrtića Skradin.